Poštovane kolege, poštovani građani, nevjerojatna je laž i licemjerje da su sankcije i zabrana uvoza ruske nafte i plina sankcije protiv Rusije i zabrana financiranja rata. One su uistinu okrenute prema pola milijarde građana Europske unije i još milionima građana ostatka Europe. Da je to istina, da se želi spriječiti financiranje rata, odmah bismo uveli iste takve sankcije i protiv Saudijske Arabije, koja vodi rat u Jemenu već nekoliko godina. Ne bismo uvozili naftu i plin od Sjedinjenih Američkih Država, koje su sudjelovale u najvećem broju ratnih sukoba od svih drugih država u Europi i svijetu u posljednjim desetljećima. Jedini koji će nastradati i stradaju su građani Europske unije. Prestanimo s ovim suludim odlukama. Hvala.